Poštovani posjetitelji, dobra vam večer i dobro nam došli. Prije nego što počnemo sa našim službenim dijelom, zamolit ću vas sve da minutom ponosne hrvatske tišine odamo počast svim hrvatskim braniteljima, svima onima koji su dali svoje živote za Hrvatsku, kao i prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. S nama su Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Rogoznica i ove godine obilježava 22. obljetnicu pod nazivom Oba dva su pala, sve tri pale su. Predsjednik Dinko Županović ulaže velike napore tako da ova obljetnica ne padne u zaborav. Obilježavanje ove obljetnice je u dva dijela. Ovaj glazbeni dio koji se održava u kolovozu i službeni dio koji se obilježava 17. rujna na dan obljetnice preuzimanja boja. Evo mene moji ljudi, došao sam vam na
Poštovani branitelji, dragi gosti, dobar vam dan i dobrodošli na obilježavanje obljetnice osvajanja vojarni Zečevo, Kruščica i Smokvica te ratnog podviga oba dva. Prije nego što počnemo sa službenim dijelom, zamolit ću vas da ponosnom hrvatskom tišinom odamo počast svima onima koji su dali svoje živote za Hrvatsku državu, kao i prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu. I ove godine Udruga dragovoljaca veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske Ogranak Rogoznica i njezin predsjednik gospodin Dinko Županović organiziraju obilježavanje 22. obljetnice pada vojarni Zečevo, Kruščica i Smokvica i ratnog podviga oba dva. Ova, nažalost, nedovoljno poznata akcija MUP-a i Hrvatske vojske imala je za posljedicu kompletno preslagivanje hrvatskih snaga na području ondašnje općine Šibenik, a samim time i neposredan utjecaj na pozitivan ishod u obrani Šibenika. Ova operacija bila je jedna od prvih važnijih pobjeda Hrvatske vojske u Domovinskom ratu, međutim o njoj se danas malo zna. Posljedica toga je da današnje generacije, a naročito mladi ljudi, jednostavno ne znaju koliku je strategijsku, ali i moralnu važnost za Hrvatsku i Šibenik imalo osvajanje ovih vojarni. Stoga danas zahvalimo se i prisjetimo se svih onih koji su sudjelovali u toj akciji. A sada bih iskoristio priliku i pozvao predsjednika Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Ogranak Rogoznica, gospodina Dinka Županovića, da nam se obrati. Okupili su se danas ovdje ispred vojarne Zečevo. Znak sjećanja na junački podvig hrvatskih dragovoljaca, koji su prije 22 godine osvojili 3 vojarne i srušili 2 neprijateljska zrakoplova. Oba su pala. Prolomio se krik hrabrih hrvatskih dragovoljaca, odjeknuši na svim bojišnicima. Krik koji je braniteljima unio nadu i ponos, a srbo-četničkim hordama ledio krv u žilama. Tone oduzetog oružja odaslane su na bojišnice dvije lijepe naše. Topovi sa Zečeva, postavljeni na pravi položaj, zaustavili su neprijateljske tenkove na Šibenskom mostu. Bio je to početak stvaranja topišta Hrvatske vojske. Hrvatski narod bio izložen velikosrpskoj agresiji i razarajućem ratu, te je Domovinski rat neuputna vrijednost jer stoji u temeljima stvaranja Hrvatske države. 1000 smo godina težili neovisnosti i 20 godina je imamo. Oslobodili smo se komunističkog režima, ostvarili slobodu, a danas strahujemo od gubitka svog identiteta. Utapamo se u evropskoj masi i postajemo mala, politički, ekonomski nevažna provincija unutar evropske megadržave. O nama će odlučivati drugi. Naselit će nas stranci, navaliti jeftina radna snaga, a mladi će se školovani Hrvati raseliti po cijeloj Europi. Cijene će postati evropske, a plaće i mirovine ostaće hrvatske. Skupu smo cijenu platili za ulazak u Europsku uniju. Predali hrvatske generale, sudili hrvatskim braniteljima i kriminalizirali Domovinski rat. Danas našu djecu uče spolnom odgoju da mogu imati 2 mame i 2 tate. Mijenjaju temeljne vrijednosti na kojima počiva moderna Hrvatska država i vjera. Izdaju nacionalne interese, a štite komunističke ubojice i udbaše. Živimo u sjeni žala za prošlim socijalističkim vremenima, a na političkoj sceni vlada jugokomunistička nostalgija. Hrvatski narod ne želi diktatorski režim. Hrvatskoj treba dijalog, a ne govor mržnje. Zato se nismo borili. To nije ono što je prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, zamislio kad je stvarao Hrvatsku skupa sa hrvatskim dragovoljcima. Da nije bilo njegove vizionarske upornosti, ne bi ni bilo nezavisne države Hrvatske. Dok je nas, bit će i Hrvatske, jer mi imamo srca, mi imamo snagu. Mi imamo ponos, jer mi smo Hrvatska. Ona je naša mati, a mi njeni sinovi. Hrvatski generali i svi hrvatski dragovoljci, hvala vam za svu vašu žrtvu koju ste dali i dajete za svoj narod. Neka vas sreća prati i svemogući Bog bio vam na pomoć. Bog i Hrvati.
Još jednom hvala našem Dinku, on je srčan kao i uvijek. Među današnjim mušketirima i braniteljima nalazi se i jedna dama. Iznimna čast mi je pozdraviti načelnicu općine Rogoznica, gospođu Sandru Jakelić. Dobar dan i dobrodošli na današnju proslavu, ovu našu malu svečanost kojim obilježavamo 22 godine pada neprijateljskih vojarni ovdje na području naše općine, ovdje u ovom našem prekrasnom mjestu Zečevu. Kao što znate, ovih dana cijela naša županija Šibensko-kninska, koja je dala veliki doprinos u Domovinskom ratu, obilježava dane ponosa i slave, dane Domovinskog rata. I tako smo i na današnji dan, prije 22 godine ovdje, oslobodili 3 neprijateljske vojarne koje su bile, kao što smo čuli na početku od mojih prethodnih govornika, prekretnica u Rujanskom ratu na cijelom ovom području. I stoga smo vrlo ponosni da svake godine, ovih dana, na današnji dan, se sjetimo svih onih koji su pridonijeli tom velikom podvigu i sjetimo se svih onih posebno koji su dali živote u Domovinskom ratu za slobodnu nam Republiku Hrvatsku. Ja ću vas pozdraviti jednim pozdravom gospodo gradonačelnici, ali prije vas, gospodo vojnici, dočasnici i časnici sa onim našim pozdravom. Pozdrav domovini! Pozdrav! Šta kazati više od onoga što je Dinko kazao i što je ovaj gospodin kazao na samom početku. Svi znamo šta je značilo osvajanje ovih vojarni. Svi znamo da je to bila i obrana Šibenika. Bez toga sigurno ne izdržali. Sigurno ne izdržali jer snage koje su nas opkolile bile su toliko jake i imali smo samo srca. Srca koja su kucala za Hrvatsku, koja su Hrvatsku ljubila, koja će ljubiti uvijek. Nisam bio sudionik ovih tu događanja, ali iz pričanja mog prijatelja i predsjednika, eto ja sam slučajno isto tako toliko dugo predsjednik koliko on tu u ograngu, toliko sam i podružnice Šibenik. Malo pa 4 mandata. Znam koliko je tu hrabrosti bilo uloženo, znam kako se radilo, znam iz priča ljudi, evo i sada sutra velu tamo kako govori, šta se radilo i na koji način se to sve osvajalo. Mi smo bili na drugim položajima, branili smo se kako smo mogli i umjeli, dok nije počelo odavde da grmi, dok nisu topovi izišli vani, dok nisu počeli osjećati oni tamo šta znači ono što su nam spremali. Naše žrtve koje su pale, nisu pale uzalud. Nisu pale uzalud. Mi i ovim trenucima moramo dati počast i zato ja vas još jedan molim da im se poklonimo svima njima koji su dali živote za ovu našu lijepu našu. Hvala vam lijepa. Poštovana gradonačelnice, poštovani suborci. Evo, izuzetno mi je čast što sam danas ovdje i što vas mogu pozdraviti u ime zapovjednika Hrvatske ratne mornarice i u svoje ime. Evo i sam sudionik ovih događanja koja su vezana ovdje za grad Šibenik i ovo područje ovdje i za rujan 1991. i sve ono što se događalo u tom dijelu. Ono što se ovdje dogodilo 1991. godine, to ne može zaboraviti niko. Znači, ovo treba ostati trajna uspomena. Ovdje se stvarala i branila Hrvatska država. Ovdje je stvorena Hrvatska mornarica. Šibenik je dao veliki doprinos izgradnji Hrvatske ratne mornarice i većinom svi brodovi koji su bili ovdje ostali su tu i od tih brodova je stvarana Hrvatska ratna mornarica. Od ovih vojarni ovdje branila se ne samo Šibenik, branila se Hrvatska. Oba dva su pala, ja se sjećam, to mi je ostalo u sjećanju kao da je to jučer bilo. To niko ne može zaboraviti, ne samo ovaj kraj. Taj glas se pronio cijelom Hrvatskom, to je dizalo moral hrvatskih branitelja. I poslije toga ništa nije bilo isto. Znači, poslije one riječi, oba dva su pala,
to je nešto značilo, to je povijest, to je diglo Domovinski rat, to je dalo moral našim borcima da izdrže do kraja. I tako je i bilo. Evo, još jednom u ime zapovjedništva Hrvatske ratne mornarice i svoje ime zahvaljujem se svima onima koji su osvojili ove vojarne i dali nemjerljiv doprinos u obrani ne samo Šibenika, već i Hrvatske. Još jednom svima vama hvala, a nikad nemojmo zaboraviti naše pale suborce koji su najviše dali za ovu Hrvatsku. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Vukoviću, hvala još jednom svim govornicima, a molim vas da jednim posebnim pljeskom pozdravimo i predstavnike braniteljskog portala. Ja bih vas sada sve skupa pozvao da zajednički krenemo u obilazak vojarne Zečevo. Hvala vam još jednom i vidimo se na centralnom groblju u Rogoznici. Otac kaže, ako treba, sina na prag domovine stoji. Došlo vrijeme, majko mila, za Hrvatsku krenuti u boj. Šta je uvijek bilo, već su oni dogovorili, mi ne znamo. I bilo se voli ovo to svi. Jer makar je isto recite mi, kako se danas osjećate s obzirom da ste vi ovdje bili na ovom položaju i kako su dojmovi vaši danas nakon toliko godina? Sjećam se dobro. Danas smo se okupili u velikom broju, to mi je drago, posjećamo se na stare dane i ja bih htio da se ovako družimo i drugih godina, da obnavljamo ove stare običaje i to je to. Recite mi, molim vas, jel ne možete kratko pojasniti kako su djelovali, kako ste djelovali vi ovdje kad ste bili? Ja sam bio ovdje na 3. topu, to je top koji je za uništavanje brodova i kopna, a doli su bila još 2 trocijevca, ali koji su pogodili te neprijateljske avione. To je, ja mislim, pogođen jedan iz trocijevca, jedan iz streli. Kako vi danas gledate na sve ovo, s obzirom da je 22 godine prošlo? Za mene je dobro. Kako se osjećate kao hrvatski branitelj, s obzirom na situaciju koja je danas i onda ono srce i ono jedinstvo? Kao hrvatski branitelj se osjećam dobro, a što se tiče drugih stvari nije dobro. Branitelji su pogaženi, potlačeni i tako, to je to. Hvala vam lijepa. To je bunkar, to. Ima voda, ima struja.
U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine. Gospodine, čuj glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha bude spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njega uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, višenu zoru straža noćna. Višenu zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina. Jer je u Gospodina milosrđe i obilne u njega otkupljenje. On će otkupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Pomolimo se. Zahvaljujemo ti, Gospodine Bože, za naše branitelje i za sve one koji su nam bili bliski i dragi, a koji su nas napustili davši ono što je najvrijednije za svoju domovinu Hrvatsku. Zahvaljujemo ti na svemu prijateljstvu koje nas veže i koje nas je vezalo s njima, što nam je od njih poteklo, za mir koji su nam oni podarili, unosili među nas sigurnost, odagnali strah. Zahvaljujemo što su se kroz patnju i svoje živote naučili poslušnosti, radije dati nego biti rob, i što je u njima od ovog nestalog života ostalo da zavrijedi naći utjehu u tvome vječnom životu. Molimo te, Gospodine, ne daj da se izgubi išta od onoga napora i ove žrtve koje su oni dali, a to je naša domovina Hrvatska. To im je bilo sveto i zato nisu štedjeli ni života svoga. Oni su živjeli časno i pošteno. Nek pridonesu dobrobiti naše domovine, njihova krv i njihove žrtve. Daj da ljudi, što će za njima ostati u ovoj domovini, izgrađuje u čestitosti i poštenju, cijene sve ono što je njima bilo sveto, da u svemu u čemu su bili veliki i dalje nama zbore i sada kada su prešli u pokoj vječni. Molimo te da nastave živjeti u svojim obiteljima, svojim prijateljima, u njihovim srcima i smjelosti njihova života, u njihovim mislima, ali i našim savjestima. Sve nas je život s njima vezivao. Učini, Bože, da sada, nakon njihove smrti, koji su položili za slobodu domovine Hrvatske i zbog njihove smrti, budu obiljem nagrađeni međusobnom povezanošću na nebesima. Daj da u miru i prijateljstvu zajednički upoznamo tvoje obećanje, da ćeš im biti vjeran, njima, a i nama, kada umremo, te se zajedno s njima sjedinimo u vječnu domovinu na nebesima. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Od vrata paklenih izbavi, Gospodine, duše njihove. Počivali u miru. Amen. Gospodine, usliši molitvu moju i vapaj moj tebi da dođe. Gospodin s vama. Pomolimo se. Svemogući Bože, po Sinu svome Isusu Kristu na križu umrlo, uništio si našu smrt. Po njemu si i dok je u grobu počivao i kada je od mrtvih pobjednički ustao, grobove posvetio, te nam život i besmrtnost čudesno vratio. Primi naše molbe, koje ti upućujemo, za naše branitelje, koji su svoje živote dali, da bi im domovina živjela u slobodi, u ljepoti, u ljubavlju i zajedništvu. S uskrsnim Kristom zajedno su umrli i pokopani, te iščekuju blaženu nadu uskrsnuća.
Bože živih i preminuli, podaj milostivo da te u nebu dovijeka blaženo slave oni koji nisu ljubili svoga života, nego su ga iz ljubavi predali za domovinu i za nas, koji su se uzdali u tebe da će živjeti onda kada umru, a ti nama daj snage da njihovu žrtvu nikada ne obezvrijedimo i da ih nikada ne zaboravimo, već da ih hvalimo i slavimo kao plemenite ljude koji su dali ono što im je najvrijednije da bismo mi živjeli u slobodnoj, lijepoj nam i dragoj domovini Hrvatskoj. To te molimo po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlost vječna svjetla njima. Počivali u miru. Amen. Duše njihove i duše svi vjerni mrtvi, po milosrđu Božjem, počivali u miru. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.